Dugogodišnji aktivista SDS-a iz Zvornika Milijan Stojanović, zahvaljujući mobilnoj aplikaciji, snimio je prijetnje koje su mu upućene. Prijetio mu je, kako tvrdi, dojučerašnji SDS-ovac Kostadin Vasić. Prijetnje su mu, kaže Stojanović, upućene u subotu naveče. Negde oko 5 do 12 uveče Kostadin Vasić me nazvao, rekao mi da sam prodana duša, da sam uzeo neke pare, da ću doći u Pilicu i tako dalje. Stojanović je bio član SDS-a do 2016. godine. Napustio je ovu partiju jer, kako kaže, SDS-a i opozicije u Zvorniku odavno nema. Javno je ukazivao na to zbog čega sumnja da je navukao gnjev Vasića. Ja sam to ukazivao, znači, dvije godine od 2016. godine šta se dešava u Zvorničkom SDS-u. Zvornički SDS je bukvalno postao biznis. Biznis nekolicine ljudi u Zvorniku, tako da ovo nigdje ne vodi. Stojanović tvrdi da se pored Kostadina Vasića na njega okomio i Vasićev sin. Nazvao me prvo njegov sin. Prijetio mi da će doći u Pilici razne pogrdne riječi. Zabrinut za svoju bezbjednost, Stojanović je snimke predao policiji i našoj televiziji. Kostadin Vasić nije želio pred kameru. U telefonskom razgovoru je kratko poručio da su ovo sve za njega gluposti, te da se vidimo na sudu. U Zvorničkoj policiji kažu da su upoznati sa ovim slučajem, te da su o svemu obavijestili dežurnog tužioca Okružnog javnog tužilaštva Bijeljina. Policija će, kažu, nastaviti da radi na rasvjetljavanju ovog slučaja.